Hvala nisu si Marija. Grad Zenicu pogodio je po 35.5. im je tako za sad zablježeno. Evo, molimo vas, stavite u molitve sve njih, sve stradale i sve ljude diljem svijeta koji su pogođeni na bilo koji način vremenskim nepogodama. Evo, zaista živimo u posljednjim vremenima i treba toga biti svjestan. Stoga, stavimo sve njih u molitve. Pomognimo koliko god ko može, na bilo koji način. Evo, ovo ovaj je bio kratki video. Ako nešto više saznaćemo, objavit ćemo. Od srca vam želim Boži i gospim blagoslov.